općini Vladislavci ovih je dana krenula plinifikacija koja će obuhvatiti sva tri pripadajuća naselja. Riječ je o plinovodnoj mreži dugoj skoro 30 km. Načelnik Nediljko Radić najavio je kako bi cijevi pod zemljom trebale biti do lipnja, a mogućnost priključenja i korištenja mještani će imati od jeseni. Projekt je vrijedan 5 milijuna kuna, a temelji se na suradnji županije i HEP Plina. Osim dobrobiti za građane, općina izgradnjom infrastrukture želi stvoriti preduvjete za dovođenje investitora koji bi trebali generirati razvoj Vladislavaca. Policija još uvijek nije uspjela identificirati muškarca kojeg je prošlog ponedjeljka u blizini industrijske zone usmrtio vlak, stoga mole pomoć građana, rečeno je na redovitoj konferenciji za novinare u Policijskoj upravi Osječko-baranjskoj. Riječ je o muškarcu starom 40 godina, jače tjelesne građe, smeđe kose do ispod uha, odjevenom u gornji dio trenirke, karirane hlače i bijele tenisice. Na konferenciji je rečeno i kako je u subotu u Ernestinovu zaustavljen vozač osobnog automobila otprije poznat policiji kojem je izmjereno 3,28 promila alkohola u krvi. S obzirom na prijašnje prekršaje, policija je predložila kaznu od 10.000 kuna i 60 dana zatvora. U Osijeku je službeno počela sezona dolazaka turističkih kruzera. Prvi od njih, ukupno 15, koliko će ih Dravom stići do rujna, stigao je jutros u ranim jutarnjim satima. Kruzer dug 130 i širok 11,5 metara, kapaciteta je 150 putnika, a većina ih je odmah nakon pristajanja autobusima odvezena u obilazak Tvrđe, Kopačkog rita i Vukovara, gdje ih je čekao kruzer koji je u međuvremenu otplovio do Vukovara. Mjerodavni su optimistični po pitanju povećanja broja turističkih kruzera u Osijeku u 2013. posebice uzme se u obzir da svake godine mađarsku granicu na Dunavu prijeđe oko 500 takvih brodova, od kojih čak 170 pristane u Vukovaru. U Koritni je održano jahanje na uskrsni ponedjeljak, a zamisao je organizatora da ovo postane tradicija po kojoj će njihovo mjesto biti prepoznato. Uskrsno jahanje u Koritni na ulicama je okupilo 54 grla najljepših seoskih konja, a prilika je ovo bila za pokazati jesu li dobro prezimili zimu te koliko su brige njihovih gazde pokazale prema njima. Jahanje na uskrsni ponedjeljak u Koritni je ujedinilo cijelu zajednicu, pa su se okupili i stari i mladi, s naše su izvadile najbolje šlinge i čipke, a nije manjkalo ni bogate slavonske trpeze uz obilje pjesme i dobre zabave. Nakon velike uspješnice 90. godina hit komedije Bljesak zlatnog zuba, ista autorska ekipa ponovno je na daskama HNK u Osijeku. Riječ je o tekstu suvremenog hrvatskog dramatičara Mate Matešića, Sinovi umiru prvi, koji sa ženom bez tijela i ničijim sinom čini dramski triptih nazvan Posmrtna trilogija. Iako je riječ o tragičnom dijelu koje se bavi postratnim traumama, kroz tu se tragičnost pojavljuju elementi komedije koji su specifični za Matešića, istaknuo je redatelj Zoran Mužić. Premijera je najavljena za petak 13. ovog mjeseca. U nastavku košarkaškog doigravanja u Ligi za ostanak, baranski A1 ligaš vrijednosni CS Darda večeras dočekuje ekipu Križevaca sa željom da zabilježe novu domaću pobjedu. Darđanski su košarkaši u dosadašnja 4 susreta doigravanja zabilježili 3 poraza i tek jednu pobjedu. Prije otprilike mjesec dana Križevčani su u osnovnom dijelu prvenstva neugodno iznenadili Darđane na njihovom terenu, pa se brokeri nadaju revanširati za taj neugodan poraz. Trener baranskog prvoligaša Senad Muminović ovog puta nema na raspolaganju ozlijeđenog kapetana Dejana Meznarića. Za sutra nam prognostičari najavljuju umjereno do pretežno oblačno vrijeme u Slavoniji i Baranji i sa sunčanim razdobljima. U slabi umjeren jugozapadni i južni vjetar temperatura zraka bit će nešto viša od današnje, te će se ujutro kretati oko 3, a tijekom dana do 19 Celzijevih stupnjeva.